Dok smo se kroz Jablanicu približavali župnoj crkvi, odmah smo uočili kraljevsku plavu zastavu izvješenu na zvoniku, koja je odnedavno blista u punom sjaju s obnovljenom fasadom, kako bi jubilej župi dočekala u novom ruhu. Riječ je o barjeku kojim se nagovještava obljetnica 100 godina male hercegovačke župe, što se svečano obilježava na Malu Gospu, rođenje blažene djevice Marije. O župi trenutno skrbi magistar Don Mile Vidić, profesor moralne teologije i engleskog jezika na Teološko-katehetskom institutu u Mostaru, koji nas je upoznao s najvažnijim podacima ove stogodišnjakinje. Župa Jablanica službeno je osnovana 1917. godine dekretom biskupa Alojzija Mišića. Već 1909. godine ima inicijativa da se izgradi crkva koja bi bila posvećena blaženoj djevici Mariji i župna crkva u Jablanici posvećena je bezgrešnom začeću blažene djevice Marije. Inicijativa je došla od 200 vjernika koji su tadašnjem biskupu Alojziju u pismu napisali kako ovaj narod čezne za Bogom, za molitvom, kako žeđa, jer da su vukovi blizu, a da je stado malo, a pastir daleko. Područje današnje Jablaničke župe pripadalo je župi Konjic, te je vjernicima bilo dosta daleko odlaziti onamo na svetu misu. Tako da je 1917. osnovana župa Jablanica, službeni naziv je bio Jablanica na Neretvi. Župi Jablanica pripala su sela Glogošnica i selo Radešine koje pripada općini Konjic. Župa Jablanica kroz svoju povijest prolazila je i lijepe trenutke i nažalost bilo je više ovih ružnih trenutaka. Kad bismo uzeli statističke podatke župe, najveći broj župljana bilo je 1960. godina kada se gradila hidrocentrala na Jablanici. Tada je u maticama upisano recimo 1960. 61 krštenje. To je bilo vrhunac. Nažalost, hidrocentrala je potopila mjesto Ostrožac gdje je bilo većinom hrvatsko pučanstvo. Iselilo se, tadašnja komunistička vlast razasula je cijelo stanovništvo Ostrožca diljem Hrvatske, Bosne. Također dio je ostao ovdje, a dio se povukao gore u Radešine. Tako je 1950. godina, odnosno 60. kada je potopljeno, crkva iz Ostrožca, kako kaže u kronici župnik tadašnji, prevežena je na Radešine. Kaže da su volska konja vukli zvona i ostatke crkve, tako da je na Radešinama sagrađena lijepa crkvica. Crkva u Glogošnici posvećena je Duhu Svetom, a crkva na Radešinama posvećena je Svetome Mihovilu Arkanđelu, gdje svečano slavimo. Župnik je s nama podijelio i neke od najvažnijih povijesnih informacija vezanih uz ne tako svjetle događaje u župi. Što se tiče same povijesti župe, u Drugom svjetskom ratu župna kuća i crkva su devastirane. Župna kuća je izgorjela 1943. S njom je izgorio i cijeli župni arhiv. Nažalost, evo to vrijeme do 1950. godina ne posjedujemo župni arhiv župe Jablanica. Nešto što smo uspjeli, evo, što se može iz Franjevačke provincije i biskupskog ordinarijata prikupili smo, ali taj dio je upražnjen i svećenika su komunističke vlasti protjerale iz Jablanice, tako da od 1943. do 1951. župa Jablanica je bila ispražnjena, bila je bez župnika. Župu su opsluživali Franjevci iz Konjica. U župnoj kući koja je obnovljena uselili su se agenti UDBA-e, neki inženjeri, jedan policajac, tako da to vrijeme je kuća oduzeta da bi se vratila tek 1955. godine. Prvi župnik koji je poslije rata se nastanio, stanovao je prvo u zvoniku. U zvoniku se nastanio i u štali koja je bila pokraj župne kuće, dakle nije mogao ući u prostorije župne kuće.
Tek 1955. vraćena je župna kuća i župnik se vratio u župnu kuću i možemo reći da je tada nastavljen normalno pastoralno djelovanje svećenika Franjevaca u ovoj župi. Naravno, uz mnoge poteškoće što se tiče samo egzistencijalne situacije, ali i političke situacije, tako da je bilo dosta prepreka, ali uz Božju pomoć i providnost župa i dalje napredovala, rasla, tako da bi doživjela evo, jedan, možemo slobodno reći, procvat 60. godina i 70. pa sve do 80. godina kada su sela Glogošinca i Radišinje jačale i kada je bila župa brojčano na vrhuncu. Dolazi 90. godine, opet nažalost, progoni, razaranja, uništenja. Dovoljno je spomenuti samo da je muzej u Jablanici bio pretvoren u logor za hrvatski narod koji je živio u strahu. Od prijeratnih 950 vjernika koje je brojila župa Jablanica, danas je ostalo svega 50-ak, stariji, nemoćni, prosječna životna dob je preko 70 godina, 74 godine, većinom starci, djeca su se razišla po svijetu, ali mi vjerujemo u providnost Božiju, da će Bog i stare Sare i Elizabete opet dignuti. Bilo i težih vremena u vrijeme Turaka, kada nijedan katolik nije živio na ovome području, ali evo, obnova ide sporo i teško, narod iseljava, ali se nadamo i vjerujemo u Božju providnost da će opet Bog podignuti i da će štititi svoje vjernike. Među ono malo vjernika kojih je ostalo, četvero od njih nas je zajedno sa župnikom srdačno dočekalo te kratko s nama porazgovaralo. Tu sam se rodio malo veće obitelji, ali došlo je tako vrijeme, tu sam i zaposlen bio u 73. Pa živlo se fino, moglo je se. Ali došla su teška vremena i poslije okrenulo se na opačke. Oženio se 80. Troje djece imam. Rat dođe, izbjeglištvo poslije rata, zarobljeništva. Dobijem četvrto dijete i vratim se 2000. Tako da sam umirovljenik. Troje djece otišlo iz Jablanice, četvrto na fakultetu ovdje u Mostaru. Trenutno se živi se od mirovine. Ali, uz Božju pomoć, Gospod draga, dobro ide. Pa župa prije je bila veća, tu je neki procenat bio 18% općina Jablanca, to je Hrvata. Bilo je tu dosta i naroda, dosta je sve, međutim rat je učinio svoje. Narod se raselio, neko koji je baš i morao i ostao je i nije imao mogućnosti. Tako da sam se ja 2000. se vratio sa četvero djece. Svećenika imamo, tu nam je svaki dan uz Božju pomoć i Božji blagoslov. Idemo koliko možemo naprijed. Posla nema, najviše su starci. Eto i ja sam još čini među njima. Ova ponosna šačica vjernika ne želi da padne u zaborav, te su se tako potrudili i osnovali podružnicu Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Nakon izvjesnog vremena rodila se inicijativa da osnujemo Hrvatsko kulturno društvo Napredak, ogranak da, u Jablanci i mi. Poslali smo zahtjev u Sarajevo, u centar i dobili smo pozitivan odgovor. Uz pomoć načelnika općine Jablanca, on nam je dao sredstva za registraciju. Mi smo osnovali društvo. 2015. nakon izvjesnog vremena dali smo zahtjev općini za prostor, dobili smo dvije prostorije. Društvo je u osnutku i stagnira. Nemamo mladosti, nemamo mladih osoba. Borimo se koliko možemo da opstanemo. Samo jednostavno da se zna da i mi ovdje živimo i da nas ima u Jablanci, da ima neki znak da ima Hrvata. Kako bi sve u crkvi, dvorištu i župnom stanu funkcioniralo i bilo na mjestu, zadužena je vrijedna domaćica. Došla sam u Jablanicu 79. Imam četvero djece, sin stariji oženjen, troje unučadi, čerka udata, troje unučadi. Imam sina u Dubrovniku, radi neoženjen. Imam najmlađega koji ide u bogosloviju.
Bilo nas je 13 u kući za vrijeme rata. Sad sam ostala ja i moja majka stara od 92 godine. Župa se pomalo gasi. Sve nas je manje i manje svaki dan. Mladost je otišla, nažalost, otišla. Da Bog da nije tako. A da Anđa, ali i svi župljani od župnika izuzetno paze i održavaju kako crkvu, tako i župno dvorište, kuću, pa i simpatične Bobu i Brenu, kozu i jarca, vidi se iz priloženog. Ono što sa sigurnošću možemo tvrditi jest da je Nada male Jablaničke župe Anđin sin, mladi Tomislav, koji je na bogosloviji. Već kao, ajmo reći, mlađi družio sam sa svojim župnikom, Don Ivanom Zovkom, i on mi nekako dao primjer toga svećeništva. On me je također naučio dakle svirati i harmoniku i sintesajzer. Ja sam poslije to malo, ajmo reći, usavršavao. I tako da sam se odlučio 2011. predao sam pismo našem biskupu i primljen sam u sjemenište jer sam bio u travniku i u bogosloviji sam sada u Sarajevu druga godina. Što se tiče dakle same perspektive mladih, ovdje nema dovoljno ni radnih mjesta, ni, ajmo reći, uslova za život. Ali evo, snalaze se kako ko može, većinom su svi otišli. Ova župa ostala još možda 50-ak ljudi, čitava župa, ne samo grad Jablanica. Na kraju posebnu pažnju posvetili smo malom jablaničkom crkvenom zdanju, koje je unatoč jednostavnosti i skromnosti plijeni ljepotom. Nalazimo se u župnoj crkvi Bezgrešnog začeća Blažene Device Marije, koja je župa Jablanica posvećena. Župna crkva izgrađena je 1911. godine, blagoslovljena 1912. godine, zahvaljujući ponajprije Austro-Ugarskoj vojsci i jednom mađarskom generalu Lajošu, koji je donirao novac i lokalnim mještanima, narodu koji je zdušno pomogao izgradnju ove župne crkve. Kaže tradicija, kako je ona, evo vidimo, nije toliko velika, ali prema tradiciji da su se postrojili austro-ugarski vojnici i koliko je njih bilo, da je prema tome udareni temelji i tako da je izgrađena ova župna crkva. U župnoj crkvi od velike vrijednosti jest umjetnina iz 18. stoljeća, Bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Kao što sam već rekao, ona je u ratu stradala, sad se trenutno nalazi na restauraciji u Dubrovniku. Ona je krasila oltarište ove crkve. Što se tiče same liturgije u župnoj crkvi, svakodnevno imamo svetu misu izjutra u 8 sati. Svake nedjelje je sveta misa u 10.30 sati ovdje u župnoj crkvi. Župnog zbora i ministranata, kao ostale možda župama, nemamo, ali je ljepota da cijela crkva pjeva. Dakle, jednostavno, svi smo u ovoj crkvi zbor, svi smo u ovoj crkvi jednoglasni u molitvi, tako kada se započne pjesma, narod Božji pjeva skladno, možda malo za glazbenike koji put disonantno, ali vjerujem Bogu ugodno, Bogu milo i ljudi, nama ljudima spasonosno. Župnik je rado spomenuo i dobrosusjedske odnose s većinskim muslimanskim stanovništvom. Također, evo, zanimljivo je spomenuti da na samo ponoćku bude lijep broj naših susjeda muslimana koji dođu zajedno s nama slaviti svetu Euharistiju, koji se poslije s nama također u župnoj dvorani družimo, malo se počastimo, proveselimo se blagdanu rođenja Isusova, tako da evo, ove godine na Božić pa gotovo da je bilo isto i muslimana koliko je i nas bilo. A također, što se tiče samih odnosa ovdje, vrlo su korektni. Lijepa je sredina za živjeti sa načelnikom općine Jablanice, gospodinom Salem Dedićem, koji uvijek izlazi u susret ovdje nama u župi. I ovim se putem na tome zahvaljujemo, na korektnoj i odličnoj suradnji. Nakon svega što smo vidjeli, čuli i iskusili, te kada sve zbrojimo i oduzmemo, mi smo se u Jablaničkoj stogodišnjoj župi osjećali itekako ugodno i dobrodošlo, a vjerujemo da će ovu srčanost i gostoprimstvo domaćeg vjerničkog puka osjetiti i oni koji svojim dolaskom uveličaju njihov nemali jubilej.
U Jablanici je čini se sve malo, osim vjere i srdaca vjernika, što je zapravo i najvažnije.